Večeras u Dnevniku donosimo. Grad Karlovac predstavio rad dječjih vrtića u novoj pedagoškoj godini. Dio poljoprivrednika suočava se s posljedicama suše. Anja Santini Mikulić na svjetskom juniorskom prvenstvu u SAD-u zauzela 26. mjesto. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Karlovac će do kraja 2025. biti potpuno obranjen od velikih voda, izjavio je gradonačelnik Damir Mandić za obilaska gradilišta objekata koji čine sustav obrane od poplava. Nakon koordinacije u gradskoj upravi, predstavnici Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja, Uprave za vodno gospodarstvo i zaštitu mora ministarstva, Hrvatskih voda te županije i grada, obišli su nekoliko lokacija na kojima se grade dijelovi sustava obrane od poplava, posljednju na vodostaju. Generalni direktor Hrvatskih voda Zoran Đuroković podsjetio je da je sustav obrane od poplava Karlovca strateški projekt Republike Hrvatske, a trenutno se u gradu radovi odvijaju na 4 ili 5 gradilišta. Možemo priopćiti evo da će se sigurno svi nasipi do kraja godine napraviti za obranu od poplava na području Korane i Mrežnice, takozvane brze ceste, a isto tako znate da je dovršen nasip u Logorištu. Sada nam je poseban fokus na ovoj mjeri na dionici Selce-Rečice. Imamo ugovoreno radova od 125 milijuna kuna. Pregledali smo, izvršili smo uvid u sve radove kako idu. Dodatno zatražili od izvođača ubrzanje radova s obzirom na povoljne hidrološke prilike i vodostaj rijeke Kupe, gdje se zaista može nesmetano raditi i provoditi stabilizaciju samog i nasipa i budućih armirano-betonskih zidova uz rub korita. Vrijednost je, kako sam i rekao, ukupno 125 milijuna kuna. Radi se o 4,5 km armirano-betonskih zidova, 7,5 km nasipa i dobar je vijest da ćemo ubrzo, privodimo kraju i odabir najpovoljnijeg ponuditelja, ugovoriti cijelu dionicu, znači još 75 milijuna kuna, tako da ćemo samo na ovoj dionici imati radova u vrijednosti 200 milijuna kuna. Grad Karlovac održao je konferenciju za medije u vrtiću Zadobarje, na kojoj je predstavio rad dječjih vrtića u novoj pedagoškoj godini. Ovog tjedna započela je nova pedagoška godina. U nju je upisano 333 vrtićanaca, a sveukupno je u vrtićima 1475 djece. Za pedagoški odgoj i obrazovanje grad Karlovac izdvaja 26 milijuna kuna, što je povećanje za 5,3 milijuna od prvotnog plana za 2022. godinu. Grad sufinancira boravak svakog djeteta u vrtiću sa 1430 kuna, tako da cijena vrtića za roditelja košta maksimalno 680 kuna. A grad Karlovac je od početka ove kalendarske godine započeo sa sufinanciranjem dadilja, dakle obrta za čuvanje djece, i to u iznosu od 600 kuna po djetetu. U našem gradu imamo 10 takvih obrta i puno zainteresiranih koji žele dodatno otvarati obrte za čuvanje djece. U obrtima imamo preko 50 djece. Grad sufinancira boravak djece i u privatnim vrtićima, i to u iznosu od 1200 kuna po djetetu. Ove godine bez mjesta u vrtiću ostalo 58 djece. Prioritet grada je osiguravanje dodatnih kapaciteta. Vi dobro znate da smo nazad nekoliko godina zaista velike novce, velika sredstva izdvojili, uredili naše vrtiće, izgradili nove objekte, ali sva sreća, imamo puno djece i uvijek nedostaje kapaciteta, zašto evo vodimo također brigu, nalazimo neka nova rješenja, uređujemo prostore u okviru vrtića, ali i izvan prostora naših objekata. I evo, zapravo hvale vrijedna bila je i ova aktivnost da smo jednu područnu školu u kojoj nije bilo djece prenamijenili u potrebe vrtića. U planu je, kao što i znate, izgradnja dva velika, krasna objekta, dječji vrtić Rečica i dječji vrtić Lučić. Grad Karlovac je u proračunu osigurao sredstva i za povećanje plaća svim djelatnicima vrtića koji su u njegovoj nadležnosti. Za njih su osigurana sredstva za povećanje plaća u iznosu od 4% od osnovice, što je sukladno povećanju u državnim i javnim službama. Ono je aktualno od 1. svibnja ove godine.
Dobra je vijest kako unatoč tome što je boravak djece u vrtiću sve skuplji, cijena vrtića se neće mijenjati. Potvrdio je to gradonačelnik Damir Mandić, koji se nada kako će cijena ostati ista i prvih 6 mjeseci 2023. godine. Ali mi ćemo ići prema tome da to u biti ostane cijelu godinu, jer smo svjesni da svi ostali troškovi na neki način zaista isto tako su enormno povećani i nekako nam se čini da na ovaj način možemo roditeljima, mi barem sa svoje strane, pomoći. Konferencija za medije na kojoj su predstavljeni svi ovi podaci održana je u vrtiću u Zadobarju, u kojem su od ove pedagoške godine upisane dvije grupe djece, odnosno njih 30-ak. Kao što sami znate, mi smo počeli sa radom u svom vrtićem još u 3. mjesecu s jednom skupinom i s obzirom da su sada bili upisi, odnosno prvo prijave pa onda upisi, vidjeli smo da je potreban kapacitet za još jednu skupinu, odnosno jasličku skupinu, tako da smo ovu godinu otvorili još jednu tu znači jasličku skupinu. Znači ovdje u vrtiću imamo sada dvije jasličke skupine. Prostor smo kompletno znači opremili novom opremom, didaktikom, znači jedan i drugi prostor. Sve smo prilagodili unutra što je trebalo prilagoditi od kuhinjice, WC-ića i sveg ostaloga. Trenutno su u tijeku radovi na igralištu ispred vrtića koje će uskoro dobiti nove sprave i potrebnu vanjsku opremu. Čak 4 novih radnika i to na neodređeno vrijeme Karlovačka Mladost namjerava zaposliti ovaj mjesec. Ova gradska tvrtka naime objavila je javne natječaje kojima traži višeg referenta zaštite na radu, organizatora korištenja objekata, 2 stručna radnika na održavanju, strojara te radnika na održavanju. Natječaji su otvoreni do sutra u 14 sati bez obzira na način dostave prijava. Predsjednik SDP-a Peđa Grbin odlučio je posjetiti najpoznatiji hrvatski festival piva i gastronomije Dane piva u Karlovcu te odradio radni posjet u prostorijama SDP-a Karlovac. Predstavnici SDP-a ogorčeni su situacijom u HDZ-u, točnije aferom INA vrijednom 813 milijuna kuna. I kada se netko zapita zašto su mu ovoliki računi za plin, onda nek se sjeti da je novac završio na računima pojedinaca. Pojedinaca koji su članovi HDZ-a, donatori HDZ-a, povezani sa HDZ-om, a danas kada si ih pitaš za to, HDZ s time nema ništa. I u ovom trenutku nije na nama uopće da se prebacuje loptice između toga je li kriv Vanđelić, je li kriv Filipović ili neko drugi. Kriv je onaj koji je svu tu bratiju imenovao u nadzorne odbore, u upravu INA-e, a to je Andrej Plenković. Odgovornost je na njemu. Iako je ova godina bila obećavajuća kada je u pitanju poljoprivreda, dio poljoprivrednika suočio se sa sušom. U Hrvatskoj su 3 županije proglasile elementarnu nepogodu zbog velikih razmjera suše. Među njima nije Karlovačka županija, no ipak ima onih na koje je ova vremenska nepogoda utjecala. U OPG-u Fanjek u tijeku je berba istarskog i rimskog lješnjaka. Prijatelji i rodbina pomažu vlasniku Stjepanu Fanjku, koji je zadovoljan ovogodišnjim urodom, no ipak ističe priroda je učinila svoje. Nakon 2 godine je konačno bilo potpuno ono obećavajuće da će biti super, jedna od najjačih godina, znači kao i sve ovo živo ostalo voće i povrće, stvarno dobra godina, a onda je prvo ona tuča stresla, stvarno dosta toga uništila, dosta se toga oporavilo, ima lješnjaka puno, ali je suša je uzela svoj danak. Ono, baš, recimo, plod je puno sitniji, jezgra je jadnija, ali ono, evo, od stabla do stabla. Stjepan ima ukupno 1000 stabala lješnjaka, no 20-ak ih je ove godine presušilo. Osim proizvodnjom lješnjaka, Fanjek se bavi uzgojem drugih kultura koje su također pogođene sušom. Ove godine kukuruzi isto, suša se osjeti, puno su manji klipovi nego inače, ali bit će nešto. Inače taj kukuruz domaći osmerac, on je dosta slabiji, jer je, ne tretira se s ničim, on nije, ne može biti kao hibrid, ali da, vidit ćemo na kraju. Stanje u poljoprivredi utjecat će i na cijenu njihovih proizvoda. Mi ćemo cijenu, i već jesmo, malo smo popravili, jer sve je otišlo gore, pa smo i mi. I radi se o ekološkom lješnjaku, naravno da mora više vrijediti. E sad je opet druga strana medalje, ta što je kupovna moć slabija, pa se i tu malo uvijek prilagođavamo i
Eto, ali nama je velika prednost što ipak od tog svog proizvoda, zapravo od svoje sirovine radimo svoj proizvod i tu nam je ušteda najveća. Njihov glavni proizvod većinom se prodaje na policama jednog trgovačkog centra, čak 90%. Ostatak prodaju na kućnom pragu i sajmovima. Inače, obitelj Fanjek na tri lokacije uzgaja voće, povrće i žitarice. No lješnjak im je ipak glavni proizvod. Znači, na ovoj ovdje, parceli tu je na 10.500 kvadrata, imamo oko 550 stabala. Pošto se radi, napominjemo, o ekološkom uzgoju, taj uzgoj je uvijek slabiji. Slabiji jer se ne tretira, ne dodaje se sve ono što ide u konvencionalnoj proizvodnji i on bude slabiji. Varira od godine do godine. Nikad nemamo kompletnu berbu u jednom danu da možemo reći sad smo nabrali 10 tona i sad je to tono. Znači uvijek to varira od tonu do 2 tone ili 500 kila ili ovisno o godini. Inače, posljedice suše u RH se procjenjuju na milijardu kuna. Stoga je Ministarstvo poljoprivrede predvidjelo 200 milijuna kuna pomoći poljoprivrednicima, no sredstva će ići u ruke ponajprije onih koji su suočeni s elementarnom nepogodom. Danijela Jurac i suradnici, inspirirani pričom iz staroslavenske mitologije o mitološkoj preobrazbi godišnjih doba, na Starom gradu Dubovcu pripremaju se za zatvaranje istoimene izložbe koja je naišla na vrlo velik odaziv posjetitelja. Na malo drugačiji način priču o slavenskoj mitologiji ispričala je Danijela Jurac. Izložba o preobrazbi godišnjih doba trebala je trajati do kraja kolovoza, no zbog velike zainteresiranosti posjetitelja produženo je do 12. rujna. Priča o mitološkoj preobrazbi godišnjih doba kroz ljubavni odnos između dvaju bogova, Juraja i Mare, koji su utkani u naše običaje, a da mi možda nismo toga ni svjesni, na primjer naš Ivanski krijes koji mi svake godine palimo je u staroslavenskoj mitologiji označavao božansku svadbu između njih dvoje. I napravili smo Tomislav Jozić, Marina Petković i ja tu jednu priču koju smo utkali u tradicijsku glazbu našu i u biti bavili smo se razvojem žene i emocijama koje mi prolazimo kroz život, kroz naše cikluse. I tako je nastao ovaj koncert koji će biti 3.9. u 20.30 sati na Starom gradu Dubovcu, znači ovdje gdje je ova izložba. Ovo je izložba fotografija koja je nastala u suradnji s Dinkom Neskusilom, našim poznatim i vrsnim karlovačkim fotografom. Posjetitelji su izuzetno zadovoljni izložbom jer je ovo suvremeni prikaz gdje žena dolazi do izražaja. Zato što je ovo suvremeni prikaz. U principu, u današnje vrijeme žena ipak je malo emancipiranija nego što je bila prije i snaga žene dolazi do izražaja kroz život. Na kraju postoji to jedno vjerovanje da se svaka žena pretvori u babu Jagu, odnosno Moranu. U našoj interpretaciji ta baba Jaga ne krade djecu, nego je žena koja je istkovana u iskustvu. Nju Juraj u ovoj priči prevari i sad ja neću reći šta ona njemu napravi, ali na kraju dođe do zime pa se može pretpostaviti. Danijela nam je otkrila otkud inspiracija za ovakvom vrstom izložbe. Pa inspiracija je nastala u biti iz ovog koncertnog programa. Iz te glazbe je sve krenulo, iz priče je sve krenulo. Profesor Ivanković je pomogao pronaći pjesme koje su utemeljene u našoj tradicijskoj kulturi, a koje imaju vezu sa tom promjenom u prirodi, sa tim odnosom ljubavnim. Onda smo pronašli vrsne muzičare koje će publika moći vidjeti u subotu ako dođe. Recimo, jedan od njih je Mario Igrec, koji je poznat u kubizmu, možda široj javnosti, inače fenomenalan jazz gitarist. Sergej Žerajić isto svira gitaru. Zatim, Bernard Mihalić je na bas gitari, Goran Štrbac na udaraljkama, odnosno na bubnju, a Tomislav Jozić, koji je ujedno i aranžer glazbe, je na klavijaturama, tako da singerlice će također biti i popratiti ovaj cijeli događaj svojim glasovima i atmosferom, tako da očekujem da će biti jednako lijepo kao što je bilo na Zvjezdanom ljetu kad smo to izveli.
Koncert u sklopu ove izložbe bit će održan 3. rujna u 20 sati 30 minuta na Starom gradu Dubovac, gdje će se moći kupiti glazbeni CD s pjesmama koje su se izvodile, te knjižica s pričom koja je inspirirala cijeli program. Strudla Fest počinje sutra i traje 3 dana. Službeno otvorenje je u subotu u 10.30 u Jaškovu. Prema riječima organizatora, ovo će biti najbogatije izdanje Strudla Festa do sada. Osim u dobrim štrudlama, posjetitelji će moći uživati u glazbi Crvene jabuke i Matije Cveka, te brojnim radionicama za odrasle i djecu. Od petka 2.9. u Jaškovu od 17 sati čeka nas najviše sadržaja i aktivnosti ikada do sada. Krećemo sa našim već standardnim, dobro uhodanim sadržajima Strudla by Bike, koja je inače ove godine i dobila nacionalnu nagradu kao najslađa biciklistička ruta na svijetu, odnosno nagradu za kreativni spoj gastronomije i cikloturizma. Završavamo Strudla Fest sa akustičnim koncertom Matije Cveka, mladim hit pjevačom, također sa velikim ponosom ćemo ga ugostiti. U Dugoj Resi u učeničkom domu održava se prvi Erasmus Plus projekt naziva Water Sports on River, kojeg organiziraju sportska udruga iz Duge Rese, klub sportova na vodi i ledu Poseidon, zajedno u suradnji sa sportskom zajednicom Duga Resa. Sudjeluju mladi iz Hrvatske, Rumunjske i Nizozemske, a u Dugoj Resi su još danas. A danas ćemo ću svojim prijateljima iz stranih zemalja predstaviti rijeku Mrežnicu i kupalište gradsko Duga Resa. Ići ćemo vjerojatno na sup tamo na rijekci i to bi trebalo biti to za danas. Cilj projekta su sportovi na vodi i podučavanje mladih o supu na rijekama i tim tako sličnim stvarima. I u narednim danima ćemo ih voditi u Karlovac na različite dalje događanja, kao što će biti dani piva, u akvatiku i u nedjelju je plan da idu na Plitvice. Gradska knjižnica Ivana Gorana Kovačića pripremila je bogat program za mjesec rujan. Prema riječima koordinatora programa Roberta Badovinca, bit će tu brojnih radionica, pričaonica, programa poticanja čitanja, izložbi, radioemisija i drugog. Već u ove subote, znači, još jedna od radionica koja je ostala iz đačkih ljetnih dana, znači završetak đačkih ljetnih dana, edukativna radionica Kako radi tvoje tijelo. Znači, je zanimljivo za školarce, svakako bih pozvao da dođu, voditeljica Ivana Štedul iz Senzađima. Nakon toga već 21.9. znači ponovno za ljubitelje stihova kreće sa radom i klub ljubitelja poezije Stihom u srce. Sutra i u nedjelju glazbeni centar Buka organizira dane otvorenih vrata u njihovom novom prostoru na adresi Banija 4. Program je namijenjen i djeci i odraslima, a najavljuju i glazbeni koncert grupe Motherhood iz Kanade. Glazbeni centar Buka ovog vikenda 3. i 4. rujna ima dane otvorenih vrata u njihovom novom prostoru na adresi Banija 4. Goran Bunčić, koji je glazbeni centar otvorio zajedno sa svojom suprugom Ines, poziva sve zainteresirane na bogat glazbeni program koji je u potpunosti besplatan. Subotu i nedjelju, znači dva dana, od 10 ujutro do 2 popodne. Subota je namijenjena za malo mlađe uzraste. Krećemo u 10 sa terapijskim bubnjanjem, to vodi Ines, osviraju džembe, to su djeca sa poteškoćama i to bi se trebalo prijaviti. Znači, to je samo jedna radionica za koju se mora prijaviti putem maila Glazbeni centar Buka ili putem Facebooka u inbox. Onda, poslije toga, od nekih 11 sati imamo glazbonicu, to je naša kao neka radionica sa glazbenim instrumentima, društvenim igrama i to radimo s njima. To je ono za djecu 3 do 6 godina. Onda ovi malo stariji poslije imaju društvenu igru, glazbenu društvenu igru koju smo smislili bili za njih i naravno sviranje malo i tako, pokazivanje instrumenta i to. U nedjelju se nastavlja program i namijenjen je mladima i odraslima, a isti nije strukturiran.
Svatko može doći isprobati neke od instrumenata uz vodstvo mentora glazbenog centra, a radionica će se održati od 10 do 14 sati uz kavu i druženje. Bunčić najavljuje još jedan događaj u sklopu vlastitog centra, a posjetit će ih i glazbenici iz Kanade. Znači, to imamo 11.9. koncert na maloj sceni Hrvatskog doma. Sviraju bend iz Kanade, zove se Motherhood. Tu su u sklopu europske turneje, mi smo ih uspjeli nekako dovući. I s njima ćemo mi svirati, znači mentori buke koji imaju ono bend. Bićemo im kao predgrupa i popodne ćemo napraviti neki okrugli stol s njima. Pozvat ćemo našu djecu iz udruge i to će biti, ja mislim, jako fora. Da će biti super. Posljednji vikend prije samog početka nove školske godine mnogi školarci će provesti kroz glazbu, smijeh i druženje, a onda ih očekuje povratak u školske klupe uz nastavak obrazovanja. Završilo je javno savjetovanje o novom zakonu o sportu koji bi početkom sljedeće godine trebao donijeti mnoge novosti. Kako ga komentira predsjednik Karlovačke športske zajednice Željko Šančić, saznajte u sljedećim minutama. Početkom 2023. godine Zakon o sportu trebao bi doživjeti niz promjena. Od 30. srpnja ove godine Ministarstvo turizma i sporta omogućilo je javnu raspravu o prijedlozima za izmjenu zakona kroz komentare i savjetovanja. Predstavnici Karlovačke športske zajednice bili su prisutni na prezentaciji u Rijeci koja je vezana uz promjene u zakonu i aktivno su sudjelovali. Više o promjenama koje bi trebale stupiti na snagu od 1. siječnja, Željko Šančić, predsjednik Karlovačke športske zajednice. Prije svega, kroz ovaj novi prijedlog zakona definiraju se sportske djelatnosti. Uvodi se i kategorizacija sportova. Rješava se radno-pravni status sportaša profesionalaca na način da postoji mogućnost sklapanja ugovora o radu između sportskog kluba i profesionalnog sportaša ili ugovora o profesionalnom igranju uz ostvarenje samostalne sportske djelatnosti. Valja također pripomenuti da se obaveza da sportaš i za treniranje i za sudjelovanje u natjecanju mora imati važeći liječnički pregled određuje da je minimum da to bude jednom u 24 mjeseca. Šančić tvrdi da liječnički pregledi nisu mala stavka jer su sportaši do sad morali obaviti liječnički pregled svakih 6 mjeseci. Pregled iznosi 125 kuna i Karlovačka sportska zajednica financirala je 50% iznosa, a 50% iznosa sam klub ili igrač. S druge strane, Šančić se zalaže da je potrebno voditi brigu o zdravlju sportaša. Navodi da se često dogode nezgode vezane uz zdravlje sportaša na samom treningu ili utakmici, a liječnički pregledi spriječili bi zdravstvene probleme koji su se mogli predvidjeti, no o tome će donijeti odluku zdravstvena struka u skladu s novim zakonom o sportu. Također valja dodati da kroz ovaj novi zakon se uvodi mogućnost obavljanja sportskih djelatnosti putem obrta. Jasnije se definiraju uloge i zadaće krovnih sportskih udruženja. Propisuje se ovlast za donošenje mreže sportskih građevina koja obuhvaća postojeće i planirane sportske građevine na području Republike Hrvatske. Jasnije se definira što se smatra javnim potrebama u sportu. Propisuje se pravo vrhunskih sportaša prve kategorije na uplatu obveznih doprinosa iz sredstava državnog proračuna Republike Hrvatske. Propisat će se i državna priznanja izbornicima i trenerima kao trajne novčane mjesečne naknade, izborniku u ekipnim sportovima i treneru u pojedinačnim sportovima koji su zaslužni za osvajanje medalja, odnosno prvog, drugog ili trećeg mjesta sportaša ili ekipe na olimpijskim igrama. Uvodi se i nacionalna stipendija za sportaše prve, druge i treće kategorije u kojem sudjeluje i Karlovačka sportska zajednica. Također, jedan dio državnih sredstava koji se ostvari putem igara na sreću bit će spušten na županiju, a onda i usmjeren konkretno sportskim klubovima i udrugama. I neka mi bude dopušteno još reći i podsjetiti sve nas, dakle i športsku javnost u gradu Karlovcu i Karlovačkoj županiji, a i šire, dakako i svekoliku javnost na jednu povijesnu činjenicu. A to je da je prva zajednica športova na županijskoj razini u Hrvatskoj osnovana upravo ovdje kod nas, u Karlovačkoj županiji, jer je Karlovačka športska zajednica sa ostalim zajednicama
odradila tu priču pripreme i tu osnivačku, utemeljivačku skupštinu i usvojili smo sva ona tijela koja su potrebita da bi zajednica na županijskoj razini počela sa svojim radom. Šandžić navodi da je cilj nagraditi pojedince koji velik dio svog vremena troše upravo na sport. Tvrdi da hrvatski sport zaslužuje veliku pozornost jer su upravo sportaši najbolji promotori države, a Hrvatska je u sportu velesila. Ulaganja Vlade Republike Hrvatske u sport iznosila su u 2016. godini 215 milijuna kuna, a ove godine ulaganja su se udvostručila i iznose 438 milijuna kuna. Anja Santini Mikulić, članica reprezentacije Hrvatske u sportskom penjanju po umjetnoj stijeni i članica planinarskog društva Dubovac iz Karlovca te sportskog penjačkog kluba Fotija, sudjelovala je na prestižnom svjetskom juniorskom prvenstvu u Sjedinjenim Američkim Državama. U ukupnom poretku zauzela je 26. mjesto od ukupno 60 natjecatelja. Promjenjivo i pretežno oblačno, povremeno s kišom, lokalnim pljuskovima i grmljavinom, vjetar slab do umjeren, sjeveroistočni, na moru umjerena i jaka bura, podnove lebita s olujnim udarima. Najniža jutarnja temperatura zraka od 12 do 17 na kopnu i od 19 do 23 na moru, a najviša dnevna od 18 do 23 u unutrašnjosti te od 24 do 28 duž obale i na otocima. Zbog mokrih i skliskih cesta te ponegdje veće količine vode na kolniku pozivamo na dodatan oprez. Zbog olujnih udara bure podnove lebita bit će ograničenja u cestovnom prometu za pojedine skupine vozila na Jadranskoj magistrali. Zbog veće gustoće prometa očekuju se povremena usporavanja, vožnja u koloni i povremeni zastoji. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.